Dubrovnik je u svijetu turizma vrlo prepoznatljiva. Nova zvijezda sportskog svijeta mogla bi postati Rijeka. U kvartu Kantrida jedan je od najneobičnijih stadiona na svijetu, olimpijski bazen i atletska dvorana. A od ovog je tjedna tu i prvi navijački plavo-bijeli neboder. Pogled na stadion ostao je isti, ali pogled prema neboderu sada je puno atraktivniji. Pogledajte i sami u priči Ane Mušnjak. 3 nebodera s pogledom na riječki stadion. Samo će oštro oko iz daljine vidjeti razliku. Jedan je od njih u bojama najdražeg kluba. Stanari se ne mogu prestati diviti novoj fasadi. Vrlo smo ponosni, pa to kako kažu da smo jedini u Rijeci, a možda i šire, čak i u Hrvatskoj, da je to nešto posebno. Neboder je poseban i zato što je riječ o prvoj privatnoj zgradi koja je dobila nepovratna sredstva Europske investicijske banke. Kako im i sama ulica kaže, odlučili su postati pioniri po još jednoj stvari. Onda smo rekli, pa ne bi bilo loše, pošto to je ipak prva zgrada u Rijeci, da ne kažem i u Hrvatskoj, bilo bi lijepo da to budu ipak prepoznatljive riječke boje. Plavo nebo iznad glave i more u blizini. Neboder je sada puno sličniji okolini u kojoj se nalazi, za razliku od sivog pogleda koji s njega puca. Jedva čekam da vidim još neki takav. Zrači sa jednim osvježenjem, Evo, meni je prekrasno. Isto misle i navijači. Nakon što su grad okupirali grafiti, vrijeme je za novi iskorak. Sigurno da to diže i atmosferu tokom tjedna, ne samo za vrijeme utakmica, i nadam se da će ovo potaknuti i druge kvartove i druge zgrade da se priključe toj akciji. Stanari su na fasadu odlučili postaviti i grb kluba. Ne odustaju dok pogled s tribine ne bude u potpunosti nogometni. A pogled na zagrebački